Ako sedršća smo. Ovo je očišćeno, lijepo, ima 60 centi snijega. Lijepa jedna ekipica, standardna, usamljena. Nas dvojica, ludi, mladi. Šta ćeš? Ovo samo pitanje dok je ovo. Ovo snijega, more, ja ovo u šupca malo manje, a vamo dole, kao je draga metar. Ima ga ko navlačiću. Ko navlačiću. Tabla. Ne može stati. Da ga ne. Sta kotarima sre pročišćeno, ali visoko snijeg. Evo mora, moramo ovi da su malo bolje stali. Ne bi morali puno kopat, ali... Dobre. Morali smo ga dobro ukopati. Bravo. Ali da je. Aj, duboki snijeg. Dobar metar. Prije nas je neko došao, prošao i dobro nam isprtio. Ko će nam pomoći dobro. Pozdrav svim prijateljima. Snijega, mor. Evo i koliko. Koliki je snijeg, evo skoro ne vidi se slap. Poznati na Zlatan potoku. Vidiš ti koliko se propade. No da, ovo bi očito da su neki... 70... Skretan. Svečki staje. Evo se gore iz potoka, prošao. Bila je ovako i ljepoti, jel da? I ljepoti, ha? Ja, presijava. Vidite kako je, koliko je uzjarak. Baš zatrpovani, dragani. Sad ćemo preko potok, to je to. Ovdje smo uvijek morali skidati, a sad može preko potok. Evo, sad u slovačkih stajama. Evo, most, pun snijega. I ovdje zatrpani izvor Zlatan potok. Dubini, je izvor. A ovdje, u sveći mjesta. Ljubi, što se nam dobro. U sveći, staj. Tikisa. Tikla 622. A ja dobro, pati.
Grumilca. I ovdje čitava ekipa što su nam do sad prtili. Srednje, drage, pozdrav! Jaj, stavio sam dereze, Dragan je zavezeno pravo, da će to lakše biti. Mala gra. Ipe na vrhu. Krase. Šarce. Dobre. Evo je koja ljepota. Dragi prijatelji, pozdrav jedne lijepe ekipe sa Pustovskog stanja.
Živjeli za dobro početka. Čovječe, nemamo kožu. To je to, evo i kolege iz Sarajeva. Ja rekao, da mi baš ono kontao, rekao će ono... Rekao, slabo auto za glavče. Ja, momci! Da idete, dole mi idemo, da idete na ovu stranu, dole ima lovačka, dole ima pivo, ima rama, ima čaj, ima sve. Nivio! Imaš se. Ovo se dobro snima. To on snima. Ej, a je li vam bilo dobro? Jeeej! Ja šta je?